Mali Lošinj bilježi odlične turističke rezultate. Trenutno na otoku boravi 26.000 gostiju. Do 21. kolovoza nema slobodnih kapaciteta. Ljeto prati i velik broj krađa na plažama. Neoprezni kupači postaju lak plijen za lopove. U porastu je i broj džepnih krađa. Muzej grada Rijeke nabavio torpedov traktor iz 1988. godine s kojim planiraju proširiti postav muzeja torpedo. Završile 32. ljetne olimpijske igre. Atletičarka riječkog Kvarnera Sara Kolak jutro se vratila u Hrvatsku. Vrijeme sutra pretežno sunčano i vruće. Mali Lošinj, zeleni otok vitalnosti, otok sa više od 200 sunčanih dana godišnje i tradicijom zdravstvenog turizma dužom od 125 godina, ove turističke sezone ostvaruje odlične rezultate. Trenutno na otoku Lošinju boravi 26.000 gostiju, što je u usporedbi sa 2019. čak nešto i bolje. Prije nekoliko dana imali smo i milijunto noćenje, 12 dana ranije nego 2020. Mali Lošinj je u prvih 7 mjeseci ove godine ostvario 73%, a u srpnju čak 90% prošlogodišnjih turističkih rezultata. Većina gostiju na otok dolazi iz susjednih zemalja. Slovenija, Austrija, Njemačka i Italija, a veseli veći udio hrvatskih gostiju u odnosu na prethodne sezone od čak 17%. 1200 privatnih iznajmljivača i 7 kampova koliko ih na otoku ima, ove su godine najbolje popunjeni. U pojedinim danima bilježimo čak i bolju popunjenost u odnosu na 2019. godinu. S obzirom da smo zakoračili već u mjesec kolovoz, trenutna popunjenost kampa je na vrlo visokom nivou, te se nadamo da će se ovakva slika nastaviti i u mjesecu rujnu. Sa sezonom su izuzetno zadovoljni i privatni iznajmljivači. Uspoređujući je sa 2019. kumulativno gledajući od 1.1. do 31.7. smo ostvarili 85% noćenja u privatnom smještaju, od 1.7. do 31.7. u odnosu na 2019. smo ostvarili 95% noćenja, a mjesec kolovoz je pretpostavka da će nam biti na razini 2019. Treći po popunjenosti iza kampova i privatnog smještaja dolaze hoteli, kojih na otoku ima 10 s kapacitetom od 3500 kreveta. Radi se o hotelu povećanje čak od 70% iskorištenosti kapaciteta odnosno na prošlu godinu. Booking je odličan, a do 21. kolovoza na Malom Lošinju nema slobodnih kapaciteta. Najave za posezonu također su dobre. Naravno, sve će ovisiti o povoljnoj epidemiološkoj situaciji. Skupo nas može koštati odmor i uživanje na plaži, jer turističku sezonu prati i velik broj krađa na plažama. Počinitelji tih krađa najčešće su muškarci srednje životne dobi koji borave određeno vrijeme na plaži i prate navike kupača. I kad se neko udalji na more, dakle na kupanje u neki kafić, oni dolaze do predmeta koji im je interesantan, to je najčešće torba, uzimaju kao da je njihova i udaljavaju se u nepoznatom smjeru. Ili znaju baciti čak i ručnik preko torbe, gurnu ruku i uzimaju ono što je njima interesantno. Ne nosite na plažu veće novčane iznose i odlazite na kupanje u paru, savjetuju u policiji. Dok se jedan kupa, dotle drugi motri na stvari, odnosno da glavninu svojih financijskih sredstava zaključavaju u sefovima, u svojim hotelskim sobama, ako za to postoji naravno mogućnost. Prilikom odlaska na plažu ne zaboravite zaključati automobil i zatvoriti prozore. A evo i još nekoliko savjeta kupačima. Da ne ostavljaju nikakve vrijedne stvari, pa čak niti odjevne predmete, jer imali smo nekoliko situacija gdje su počinitelji razbili staklo, odnosno prozor od vozila, otuđili odjevni predmet, misleći da se ispod njega nalazi neka vrijedna stvar i pritom su počinili puno veću materijalnu štetu nego što je sam taj odjevni predmet. Savjeta i upozorenja policije pridržava se većina gostiju koji su osvježenje potražili na kvarnerskim plažama. Sve je okej, do sad nikad nismo imali problema. Kad dolazimo u Hrvatsku još nikad, mi smo iz Njemačke, to poznajemo samo iz drugih zemalja. Španije i druge zemlje, u Hrvatskoj nam se to još nikad nije desilo. Pazimo neko je kod stvari. Na plažu se nosi samo najnužnije. Mobilni telefon imamo, ali idemo se i kupat na izmjence, moramo i to reći, pazimo. Nosimo i pare, i mobilni telefon, i ključeve, i
ali hvala Bogu još nikad nam se nije desilo. Gledamo kad smo u vodi, malo gledamo, nekad jedan ostane tu, ali kažem, hvala Bogu još nikad nam se nije desilo, ni u Dalmaciji, ni tu, gdje god smo bili. Biti samo ključ od auta i 200 kuna. Ako ukradu, onda je auto, čaj i kune. Jo? Da, a ručnike mogu nositi, to nam ne treba. U porastu je i broj džepnih krađa. Počinitelji su vrlo uvježbani i često rade u skupini, a modus operandi im je sljedeći. Jedan najčešće odvraća pozornost, drugi otuđuje predmet, predaje trećoj osobi, najčešće se radi dakle o novčaniku i ta treća osoba se zatim udaljava u nepoznatom smjeru. U cilju prevencije kaznenih djela džepnih krađa, Odjel prevencije Policijske uprave Primorsko-goranske nastavlja s provedbom preventivne kampanje Čuvajte se džepara, koja ima za cilj upozoriti građane na opasnost od džepnih krađa u različitim rizičnim situacijama. U sklopu te kampanje, a u suradnji sa komunalnim društvom Autotroller d.o.o., dakle svi građani i turisti u 23 vozila javnog gradskog prijevoza na području grada Rijeke mogu vidjeti kratak video spot kojim se mogu senzibilizirati na ovu vrstu, odnosno na ovaj pojavni oblik imovinskog kriminaliteta. Ako se dogodi da vas nažalost pokradu, nazovite policiju i pretražite bližu okolicu. Ukoliko pronađete novčanik, spremite ga u vrećicu i predajte policiji. Možda se otkriju korisni tragovi koji vode do počinitelja. U Primorsko-goranskoj županiji zabilježeno je 9 novo oboljelih i 9 ozdravljenih osoba. Broj aktivnih slučajeva COVID-19 bolesti na području županije je tako ostao jednak kao jučer, te iznosi 74. Ukupno je tijekom jučerašnjeg dana laboratorijski obrađen 2401 uzorak briseva. Udio pozitivnih iznosi 0,4%. Broj hospitaliziranih pacijenata koji se liječe od COVID-19 bolesti je 13. Na respiratoru se i danas nalazi jedna osoba. Tijekom jučerašnjeg dana u županiji nije bilo preminulih osoba od COVID-19 bolesti. Staro željezno skladište na Žabici krije zanimljivu priču. U njemu se nalazi torpedov traktor proizveden 1988. godine, koji je nabavio muzej grada Rijeke. Model TD6006, tako su ga zvali tada. Traktor je vrlo dobrom stanju, znači ispravan je, ja sam ga vozio. Kupljen je od privatne osobe zajedno sa još dva proizvoda koje su se radila u tvornici torpeda. On dokazuje kvalitetnu proizvodnju nekadašnje riječke tvornice torpedo. Tvornica Torpedo je stvarno radila vrhunske proizvode. Stvar je u tome što taj traktor, koliko znam, je stvarno radio i to jako puno radio. Stajao je nakon toga dosta dugo na otvorenome, znači na kiši, snijegu i svemu ostalome. Kad smo došli po njega, upali od prve. Znači, vrhunski proizvod. Tvornica Torpedo osnovana je 1853. godine. Ovdje je izumljen i razvijen torpedo, oružje koje je promijenilo dotadašnje poimanje ratovanja na moru. Kasnije, poslije Drugog svjetskog rata, proizvodnja se prebacuje na dizel motore. Ovdje su kroz povijest radile tisuće i tisuće radnika. Među zadnjim djelatnostima tvornice torpeda bila je proizvodnja vojnih vozila za Hrvatsku vojsku tijekom Domovinskog rata, a zatim se krenulo u proizvodnju traktora. Međutim, 2000. tvornica je otišla u stečaj i ubrzo zatim gasi se proizvodnja. Jedan od simbola tvornice je traktor s početka priče, za koji Muzej grada Rijeke ima daljnje planove. Planovi su da se ti svi eksponati, znači koji su sad eksponati, i traktor, i taj straško, i ovi drugi strojevi, prikažu u drugom dijelu ove izložbe, koje za sada služi kao skladište za dijelove od Galeba, i nakon toga bi probali taj dio osposobiti da mogu normalno ljudi dolaziti, vidjeti te sve stvari koje smo prikupili još tokom godina. Dok se to ne realizira, građani, ali i turisti, mogu uživati u razgledavanju postava Muzeja Torpedo. Muzej Torpeda je nastao 2015. godine. Do dana današnjeg prikupljeno je nakon otvaranja 2015. godine još jako, jako puno eksponata. Hvala Bogu, korona je prošla, posjetitelji dolaze sve više po većem broju. Muzej se nalazi na adresi Žabica 4. Izložbom prva su otvoreni 13. po redu dani stvaralaštva u organizaciji udruge Art Studio iz Pule. Ovogodišnji dani stvaralaštva bit će organizirani uvažavajući epidemiološke mjere, te donose ukupno 13 različitih programa.
tri izložbe. Prva ovo koju smo otvorili večeras, koja otvara ove dane stvaralaštva, izložba prva, Nataša Krajinović. Imamo 7 radionica za odrasle i 3 radionice za djecu. Što se tiče samo izložbi, znači Nataša Krajinović nam se predstavila sa lončarskim radovima napravljena na lončarskom kolu. 12. kolovoza otvaramo u Srpskom kulturnom centru izložbu Gordane Barborović Terra Histria, a 19. kolovoza u istom prostoru, znači Skuca, moju izložbu Ona. Što se tiče samih radionica, imamo radionice, znači koje svake godine imamo radionice keramike, imamo radionice batike, ove godine smo uveli, imamo radionice dekoracije keramike, nerijaža, fuzije stakla, radionicu lončarenja. S time što zbog velikog interesa smo otvorili još jednu grupu, znači 14. i 15. i 21. i 22. kolovoza u Vodnjanu. Znači cijela manifestacija se koji svake godine održava na području grada Pule, općine Medulin i grada Vodnjana. Radionice vode članovi Art studija i njihovi iskusni suradnici Vesna Jaklin Pantić, Monika Petrović, Gordana Brborović, Rino Banko i Nataša Krajinović, a održavaju se u radionici Art studija u Rojcu, Medulinskom 3NC-u, Pješčanoj uvali i galeriji Lođa u Vodnjanu. Nataša Krajinović predstavljala nam je izložbu prva, radove koji su nastali u 12 godina njezina sudjelovanja u Art studiju. To su radovi nastali u lončarskoj tehnici, znači obrada gline na lončarskom kolu. Glinu koju smo koristili je bijela glina i smeđa glina, čak neki predmeti su miješano jedna i druga glina. Uglavnom su to nekakve vaze, padelice, zdjele manje veće, vaze sa malim uskim vrhom itd. Ovo je samo jedan dio, u stvari, tog većeg dijela. I evo, nadam se da ljudi koji su ovo vidjeli, da su stvarno mogli vidjeti nešto drugačije, nešto, jer kad ti to pogledaš na slici, na Instagramu, Facebooku i tako, to je nešto sasvim drugačije nego ovako uživo. Kao i prethodnih godina, Art Studio promišlja i o aktivnostima za najmlađe, te su za njih predviđene 3 radionice u Dječjem vrtiću Pula, Dječjem vrtiću Petar Pan u Vodnjanu te Dječjem vrtiću Medulin. Kod njih smo pokušavamo da i oni kroz neku možda pojednostavljenu radionicu, pojednostavljeni rad, isto probaju te nekakve tehnike tog tradicijskog zanata, u biti zbog čega su i nastali svi ti dani stvaralaštva prije 13 godina. Radionice su već gotovo popunjene, a prijave za grupe u kojem je ostalo mjesta moguće su putem Facebook i Instagram stranice Art Studija. U Tokiju je ugašen olimpijski plamen, čime su službeno završile 32. ljetne olimpijske igre, na kojima je sudjelovalo više od 11.000 sportaša i sportašica iz cijelog svijeta. Atletičarka riječkog Kvarnera Sara Kolak jutros se vratila u Hrvatsku. Sara je, nažalost, u Japanu ostala bez plasmana. U sva tri pokušaja u kvalifikacijama imala je prijestup ili neispravan hitac i tako stavila točku na jednu za nju dosta sušnu godinu. Razočarana sam, tužna sam, istovremeno motivirana. Znam da mogu puno bolje od ovoga što sam pokazala, tako da treba ovo čim prije zaboraviti, izvući pozitivno iz toga, vratiti se natrag treningu. Znam da mogu puno bolje. Vrijedi podsjetiti da je Sara Kolak u Tokiju otputovala bez svog trenera koji se opravdao strahom od korone i nema sumnje da je to ostavilo trag na njezinom nastupu. Situacija je takva kakva je, iskreno već sam i umorna od pitanja o njemu jer nema ga tu, nije bio i mislim da ne treba ovoga trošiti riječi jednostavno. Ne znam, mislim sve sam rekla, više ne znam uopće kaj bi nadodala na sve to. Trudila se budem da se više ovo ne bude događalo i da Pariz već i sljedeća sezona bude puno bolja nego ova. Tako da optimistična sam, motivirana sam. Na konačnoj ljestvici osvajača medalja na 32. olimpijskim igrama u Tokiju reprezentacija Hrvatske osvojila je 26. mjesto s 3 zlatna, 3 srebrna i 2 brončana odličja.